Veliki pozdrav svima na kanalu, evo jedna najava da ne bi bilo, nismo znali, dogodilo se ove godine u tri puta, u tri slučaja da sam radio kripto istragu i da smo ubili sa sve tri, a da su mi članovi kanala rekli jao nisam vidio video na vrijeme, nisam znao da si objavio, vidio sam prekasno i tako dalje. I zato ću vam sada reći da upravo kad snimim ovaj video, kad ga objavim idem montirati video koji sam snimio, nova kripto istraga, brutalan projekt koji može napraviti velike stvari, Market kap svega 8 milijuna dolara, nema ga nego na, na par mjenjašnica povezano sa jednim velikim svjetskim brendom i ovo bi mogla biti velika stvar i vjerujem da će ovo biti naš četvrti u nizu veliki pogodak i dobra procjena ove godine. I zato svi vi koji ste članovi kanala kad budete na, na stranici na YouTube kanalu Kripto Teme kasnije, skrolajte desno u sučelje za članove i tamo će vas čekati sva videa. Ako ne dobijete obavijest, malo kasnije bacite oko. A ako niste član, što da vam kažem, učlanite se u kanal, simbolično otlučajte kompletan sadržaj, vidjet ćete sve živo, što objavljujem, što kupujem, kad prodajem, što istražujem i tako dalje, a u ostalom tu su još mnoga druga videa koje nisu samo kripto istrage, apsolutno otlučan kanal, možete sve živo vidjeti, dobivate stvarno puno toga, a tako mala cijena, svega 2 eura članstvo, tako da ako još niste, od srca vas pozivam, učlanite se u kanal i gledamo se uskoro u najnovijoj kripto istrazi.